odmah angažovao advokate koji su prisustvovali izlaganju njegove izjave u stanici, gdje je fudbaler rekao kako je došlo do svađe, ali da nikako nije udario Jelenu kako ona to navodi. Isti advokati bili su angažovani i kada je Jelena punila medijske stupce svojom prevarom s Ognjenom Ranjićem, kada je Duško odlučio okončati brak, nakon što se Jeleninom prevarom našao javno osramoćen pred cijelom publikom. No Duško je prešao preko nevjere, čisto radi dece, navode srpski mediji. Jelena kao i tada u jeku afere,